je Bosna. Pa onih koji su skapavali na turskom kolcu i na austrijskom konopcu. A to nisu ni Hrvati ni muslimani. To su uvijek bili samo Srbi. Čija je Bosna? Pa onih koji su skapavali na turskom kolcu i na austrijskom konopcu. A to nisu ni Hrvati ni muslimani. To su uvijek bili samo Srbi. Čija je Bosna? Pa onih koji su skapavali na turskom kolcu i na austrijskom konopcu. A to nisu ni Hrvati ni muslimani. To su uvijek bili samo Srbi. Čija je Bosna? Pa onih koji su skapavali na turskom kolcu i na austrijskom konopcu. A to nisu ni Hrvati ni muslimani. To su uvijek bili samo Srbi.